dobrodošli na drugi street food festival u Širokom Brijegu. Evo možete vidjeti da je festival krenuo, ljudi dolaze, uživaju. Ovo je jedan obiteljski festival, znači od najmlađih do najstarijih, svi uživaju, za sve imamo program. Imamo dječji dio programa, glazbeni dio programa, gastronomski dio programa i naravno i pivski dio programa, lokalne kraft pivovare nude svoje proizvode. Svima nam je više puna kapa, bila je lockdowna i svega i mislim da u ova tri dana da ćemo nekako opustiti se, zaboraviti na sve i mislimo da ćemo ponuditi ljudima jedan vrhunski projekt koji evo već prerastao tradiciju, a za koji se nadam da će, da će postati jako prepoznatljiv u regiji. Imamo 7 vrsnih izlagača, radi se o vrhunskim street food majstorima, osvajačima medalja sa svih relevantnih street food događanja u regiji, pobjednika Zagreb Burger Festivala, drugog mjesta na Burger Festivalu. Za razliku prve godine, ove godine dodjeljujemo nagradu za najboljeg izlagača, znači za nekog ko bude imao prosjek, najbolji prosjek svih jela i najbolje jelo festivala. Znači dijelit ćemo dvije nagrade, to se održava u nedjelju. Publika kao najbolji žiri će odlučiti i o jednom i o drugom. Mi nemamo neki profesionalni žiri ni ništa i smatramo da je uvijek publika najbolji žiri i najbolji, definitivno najrelevantnija ocjena koja se može dati je ocjena publike. U nedjelju u 8.30 sati dodjeljujemo nagradu za najboljeg izlagača, a također svi ljudi koji konzumiraju određeno jelo na štandovima mogu glasati i osvojiti neku nagradu. Nama nije u cilju ovdje ponuditi nešto što se može svaki dan jesti. Znači to jednostavno nije, ne bi bilo zanimljivo, znači trudimo se ponuditi ljudima nešto novo. Tako da ove godine imamo od meksičke hrane, od takitos i kasadilja, takosi koji su planetarno popularni, evo zadnjih godinu dana su prestigli popularnost burgera u svijetu. Imamo gurmanske burgere, znači tu se ne radi o hamburgerima koji se nude u fast food restoranima, ovo je street food koncept, gurmanski burgeri sa tartufima i sa ekskluzivnim dodacima, jelima, znači tu se radi o jelima koja se nude u restoranima sa Michelinom i zvjezdicom. Tu nam je Freja restoran iz Tučepa, samo ću reći jedan podatak za njega, u Freji je glavni kuhar, dečko koji je tu radio u restoranu sa Michelinom i zvjezdicom u Americi, dečko je završio Cordon Bleu akademiju u Londonu, prestižna akademija za sve kuhare. Tu je Đurina hiža, restoran po svim recenzijama u Hrvatskoj relevantni, najbolji steak u cijeloj Hrvatskoj. Oni imaju pop-up koncept rešetka, osvajači su Zagreb Burger Festa, drugo mjesto na Burger Festivalu. Tu je i Kodijak po svim isto relevantnim nekim recenzijama, najbolji burgeri, najbolji steakovi u cijeloj Bosni i Hercegovini. Azijsku kuhinju sam spomenuo, to je Freja. Tako da mislim da svi koji dođu probati nešto novo da će se moći uvjeriti u neku kvalitetu i moći će jesti nešto, iskušati nešto što inače nemaju priliku pojesti. Prve godine smo imali u dvije večeri oko 5000 posjetitelja, ove godine svakako očekujemo više posjetitelja. Prije svega idemo na tri večeri, idemo na bogatiji program i što se tiče izlagača, što se tiče i dječjeg programa i programa za mlađe i stariju populaciju. A također i glazbena imena koja dolaze ove godine su kudikamo kvalitetnija i prije svega mislim na TBF koji dolazi, znači svi znamo o kome se radi, radi se o splitskom pionirima splitskog hip-hopa, odnosno hrvatskog hip-hopa. Godinama su tu bili tu i na VHF-u i na Mostar Summerfestu i na festivalima u cijeloj regiji i gdje god dođu naprave super zabavu, tako da publika u Širokom Brijegu i posebno voli i oni su izrazili želju, vrlo zgodno smo se dogovorili i ono što posebno uvijek ističem, evo svima danas s vama, treći dan tu nastupaju i za mene je taj treći dan glavni, ja tako kažem, evo ja i Marko smo to dogovorili, znači tu se radi o domaćim, znači o lokalnim bendovima, o bendu Not Jane i bendu u usponu, da tako kažem, tinejdžerima, rock trajanja se zove bend, ljudi praše rock and roll i mislim da će se svi oduševiti oni vaši će. Cilj nam je da podržimo, znači, mlade umjetnike i mlade bendove i da ih nekako profiliramo na ovoj sceni i da im pružimo jednu priliku da nastupaju pred mnoštvom gledatelja i da uživaju.